Dobrodošli. U jutrošnjoj pljački banke u Štimlju nije bilo povrijeđenih. Osude incidenta u sjevernom dijelu Mitrovice, potpisana koalicija DSB, DSV i USB-a. Svim školarcima sretan početak nove školske godine. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Na sreću, niko nije povrijeđen u jutrošnjoj pljački banke u Štimlju. Potvrđeno je iz policije Kosova. Istraga je u toku. Jutro su u 8 sati i 15 minuta u ulici Tahir Sinani. Četiri osobe naoružane dugim puškama ušle su u prostorije banke u Štimlju, zatraživši od zaposlenih da predaju novac iz kase, čiji iznos nije poznat. Do pucnjave je došlo kada je jedna od osumnjičenih osoba zapucala u pravcu policijskog vozila. Na sreću nije bilo povrijeđenih. Policija poduzima sve policijske akcije kako bi se identificirali osumnjičeni i bili uhapšeni, navodi se u saopštenju policije Kosova. A nakon jučerašnjeg incidenta u Mitrovici u kome je maloljetno lice srpske nacionalnosti izbodeno nožem, stižu osude sa svih strana. Povrijeđeni maloljetnik je van životne opasnosti. Zamjenik direktora policije Kosova za sjever Besim Hoti je dodao kako istraga u toku, to jest da se pretražuju kamere u blizini mosta na Ibru u sjevernom dijelu Mitrovice gdje se dogodio incident kako bi se slučaj što prije riješio, a počinitelji uhvatili. Incident se osudili najviši kosovski zvaničnici, među ostalima premijer u ostavci Ramuša Radinaj, koji je pozvao pravosudne organe da riješe slučaj. Na izjavu srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića da napad na mladog Srbina pokazuje kako je opasno otvoriti most na Ibru, reagirao je čelnik PDK Veseli, koji je osudivši incident, napisao još na Facebooku kako ta izjava srbijanskog predsjednika predstavlja tendenciju destabilizacije regiona. U Prizrenu je potpisana koalicija između Demokratske stranke Bošnjaka, Demokratske stranke Vatan i Ujedinjene stranke Bošnjaka, čime je po šesti put od organiziranja parlamentarnih izbora potvrđen zajednički nastup ovih političkih subjekata. U prostorijama Demokratske stranke Bošnjaka u Prizrenu potpisan je i obnovljen po šesti put koalicioni sporazum Demokratske stranke Bošnjaka, Demokratske stranke Vatan i Ujedinjene stranke Bošnjaka o zajedničkom nastupu na predstojećim prijevremenim parlamentarnim izborima na Kosovu. Ove tri stranke na izborima nastupaju kao koalicija Vakat, dok uskoro će biti predati javnosti i njihov program. Predsjednik Demokratske stranke Bošnjaka Rasim Demiri izrazio je zadovoljstvo što je saradnja ove tri stranke nakon konstruktivnih razgovora i formalizirana sporazumom. Svakako da smo danas po šesti put potpisali koalicijski sporazum sa našim koalicijskim partnerima. Ovo ukazuje na to da zaista koalicija želi da nastavi, a taj nastavak jeste u interesu svih Bošnjaka Kosova, tako da ovom prilikom koristim priliku da čestitam svim pripadnicima bošnjačke zajednice, svim simpatizerima koalicije Vakat na ovo današnje potpisivanje, jer današnjim potpisivanjem mi smo potvrdili i bošnjaštvo i potvrdili smo da hoćemo da radimo za interes svih Bošnjaka na Kosovu. Usmen Balđi, predsjednik Demokratske stranke Vatan, zahvalio se koalicionim partnerima na dosadašnjoj saradnji i kazao je da je njegova stranka dugi niz godina u koaliciji sa Demokratskom strankom Bošnjaka i da su ostvarili velike rezultate na svim poljima u opštini Prizren i Dragaš, ali i u drugim sredinama gdje žive Bošnjaci. Ne našom krivicom padaju vlade ko kruške, padaju vlade na Kosovu mnogo često i naši projekti ostanu na pola. Zato smo zajedno. Zajedno smo jer imamo svoje ciljeve. Zajedno smo da očuvamo bošnjaštvo, nastavu na bosanskom jeziku, zajednicu gdje živimo Goru, Župu, Peć, Vitomiricu, Istok, Prištinu, Đakovicu. Zajedno smo da Bošnjacima pomažemo i imamo svoje projekte, imamo svoje ideje, imamo kadrove, imamo ljude, imamo kapacitete. Želimo vam prilikom kazati, moramo se pomagati jedni drugima, pomožemo biti još bolji ako na našim listama budu mladi ljudi, perspektivni. Afid Zuli, predsjednik Ujedinjene stranke Bošnjaka, naglasio je da su potpisnici koalicije još jednom pokazali zajedništvo. Čestitam svim pripadnicima, svim Bošnjacima, svim Bošnjakinjama i svim građanima Kosova na današnjoj koaliciji koju smo potpisali i želim da istaknem još jednom da je koalicija Vakat apsolutno temelj u bošnjačkoj zajednici i u bošnjačkom nacionalnom korpusu.
Potpisivanju koalicijonog sporazuma prisustvovali su i bošnjački zastupnici u zadnjem sazivu Skupštine Kosova, Duda Balje i Bahrim Šabani, bivši zastupnik i jedan od utemeljivača te prvi predsjednik koalicije Vakade, Džezair Murati, zamjenik ministra za dijasporu i strateške investicije, Čerim Bajrami, potpredsjednici stranaka, članovi predsjedništva, glavnog odbora i simpatizeri koalicije. Prijevremeni parlamentarni izbori na Kosovu zakazani su za 6. oktobar 2019. godine. U svim kosovskim školama započela je nova školska 2019-2020. godina. Potvrđeno iz Ministarstva obrazovanja. Čestitke su uputili kosovski dužnosnici te među ostalim predsjednik Hašim Tači, premijer u ostavci Ramuš Haradinaj te čelnici kosovskih partija. Prvi školski dan uspješno je započeo u prizrenskim osnovnim i srednjim školama, iako zbog nedavne smjene direktora obrazovanja nisu popunjena sva mjesta učitelja i nastavnika iz uprave, javljaju da će ove godine u školske klupe krenuti oko 200 prvaka u nastavi na bosanskom jeziku. Kalendarska 2019-2020. godina počela je bez većih problema u osnovnim i srednjim školama prizrenske opštine. Takva je situacija i u nastavi na bosanskom jeziku. Međutim, zbog smjene opštinskog direktora uprave obrazovanja, u nekim školama konkursi o prijemu nastavnog osoblja nisu završeni na vrijeme. Ovako, na samom početku želim da čestitam svim učenicima početak nove školske godine, učenicima i roditeljima. Nadam se da će biti uspješna školska godina. Što se tiče samog početka, mi, eto, kao što znate, već danas je krenula školska godina, mi prikupljamo informacije sa terena da vidimo da li ima poteškoća što se tiče početka nove školske godine. Znamo da direktori imaju problema sa nastavnim kadrom s obzirom da konkursi nisu završeni na vreme. Kao što znate, to što se izdešavalo u našem direktorijatu u posljednje vreme, sve je to odložilo ove konkurse, odnosno prijem novih radnika. Tako da ja se nadam da će što skorije doći novi direktor ovdje u direktorijata i da ćemo završiti ovu proceduru do kraja i da ćemo imati te nastavnike koje nam nedostaju u nastavi, kako na bosanskom, tako na albanskom i na turskom jeziku. Ima li nekakvih promjena što se tiče, recimo, broja upisanih prvaka, nešto? Imate li nekakvih podataka? Mi prikupljamo te informacije danas i mi ćemo u toku ove nedelje imati tačan broj prvaka koliko je upisano i znaćemo tačno, s obzirom da će većina roditelja danas upisati svoje dete u školi, tako da za sada nemamo precizan broj. Očekujemo cifru oko od 180 do 200 prvaka da će biti upisano u nastavi na bosanskom jeziku. A u srednjim školama uglavnom su popunjena sva mjesta, koliko sam ja? I u srednjim školama imamo malih poteškoća, s obzirom da su pojedini smerovi prenatrpani, drugi smerovi su ostali upražnjeni. Nismo nalazili baš na razumijevanje direktora kao što je bilo ranije godina. Šta će biti u nastavku, ćemo pratiti situaciju. Kažem, s obzirom da nemamo direktora, direktorijata kod nas ovdje, i to nam malo otežava celu situaciju. Poštovani gledatelji, zbog direktnog prijenosa svjetskog prvenstva u košarci, informativnu emisiju Vijesti na bosanskom jeziku RTK1 možete pratiti u podnevnom terminu naredne dvije sedmice. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.